Ćao svima, moje ime je Najla, za udruženje Ruku na srce sam čula slučajno na jednom seminaru od dvije kolegice. Nakon toga sam se odlučila prijaviti u organizaciju. Ono što mi se najviše svidjelo u organizaciji jeste to što sam se od prvog trenutka osjećala dobrodošlo i ni u jednom trenutku nisam osjećala kao neko novi tu i tako ostalo i do danas. Ono što mi se sviđa u organizaciji jeste atmosfera i to što pored toga što radimo super stvari, jako puno se družimo, stičemo nova prijateljstva.